Pogledat ćemo u Kološanima poslanicu, prvo poglavlje od 3. do 8. retka. Iako smo već dosta stajali, ja ću vas zamoliti opet da ustanemo za čitanje riječi Božije. Poslanica Kološanima, prvo poglavlje od 3. do 8. retka. Zahvaljujemo Bogu, Ocu Gospodina našega Isusa Krista, svagda za vas moleći. Jer čuli smo za vašu vjeru u Kristu Isusu i za ljubav koju gajite prema svima svetima, poradi nade koja vam je pohranjena u nebesima. Za nju ste već čuli u riječi istine, evanđelju, koje je do vas doprlo te plodove nosi i raste, kao što po svem svijetu, tako i među vama, od dana kad ste čuli i spoznali milost Božju po istini. Kako ste naučili od ljubljenog Epafre, sluge zajedno s nama. On je umjesto nas vjeran poslužitelj Kristov. On nas je i obavijestio o vašoj ljubavi u duhu. Još ću se kratko pomoliti. Oče nebeski, ovdje smo kao tvoj narod pred tvojom riječi, ja te uistinu molim da po duhu svom svetom učiniš da možemo svoja srca otvoriti u punom pouzdanju prema tebi, dozvoliti da nas snaga tvoje riječi, sila tvoje riječi oblikuje za naš svakodnevni život i hod sa tobom. Molim te da ovu prostoriju i svakoga ovdje natopiš duhom svetim. Molimo te da tvoja riječ prodre duboko u naša bića. Oče, želimo ti služiti, ali glinene smo posude, slabe, krhke. Opunomoćeni tvojom silom, Oče, to možemo. I molimo te da taj Kristov život koji je u nama uistinu danas bude ponovno osvježen, prozvan i pozvan. Molim te za duh poniznosti za mene i za ljubav tvoju, za rašireno ruke i rašireno srce. U ime Isusa Krista. Amen. Izvolite sjesti. Svi ovi stihovi, reci koje smo pročitali od 3 do 8, u stvari možemo reći da čine jednu rečenicu molitve zahvalnosti. Ali pored toga u cijeloj poslanici Kološanima, doslovce u svakoj glavi ponovno se javlja tema zahvalnosti. Ona je periodična na neki način u cijeloj poslanici Kološanima. Ja bih da krenemo redak po redak. 3. redak kaže: zahvaljujemo Bogu, Ocu Gospodina našega Isusa Krista, svagda za vas moleći. Ovakvu ili slične rečenice zahvale često možemo susresti kod apostola Pavla u njegovim poslanicama. Ali baš ta činjenica da je to često, to nas može lagano prevariti. Moramo paziti da ne uzmemo to vrlo površno i površinski. Te zahvale koje je Pavao na početku nekih od svojih poslanica ističe. Skloni smo to svrstati u neki duhovni bonton, u neku duhovnu pristojnost. Ali bilo bi to jako pogrešno kad govorimo o Pavlovim poslanicama. On je bio vrlo iskren u svom zahvaljivanju. To nije za njega bila suha duhovna neka forma koju će on izgovoriti tako da može početi. Kad pogledate recimo poslanicu Galačanima ili poslanice Korinčanima, gdje se borio sa ozbiljnim problemima koje su vjernici u svoj život uspjeli nanijeti, tamo ne počinje poslanice na ovaj način. Nema te oduševljene zahvalnosti za njihove živote. Imao je Pavao kriterij kad je mogla biti zahvalnost i kad nije mogla biti zahvalnost. Isto tako treba reći da ovaj pozdrav ovdje, odnosno zahvala na početku, da to nije nikakvo podilaženje Kološanima, da ih malo, znate, pripremi kako to mi ljudi znamo, pa onda malo prvo lijepo kažemo, a onda poslije udarimo. Nije to Pavlova namjera. Ovo nije u stvari ni hvaljenje ili veličanje nekih njihovih kvaliteta. To se vidi i u sadržaju i obliku rečenice koju Pavao izražava. Nije upitno. Kološani su gajili ljubav prema svim svetima. Vjerovali su u Krista i gajili ljubav. Ali Pavao u stvari iznosi vrlo jasno jednu tvrdnju u ovoj rečenici. A to je sljedeće: zahvala, čast i slava
zbog toga kakvi jesu Kološani pripada isključivo Bogu. I on Bogu zahvaljuje za Kološane, jer Bog je zaslužan za svaki napredak svoje djece, za svaki rast svoje djece, tebe i mene. Bog je zaslužan. Zato što je sam Bog osigurao sve resurse koji su potrebni da bi ti i ja mogli rasti. I Pavao to ima na umu dok zahvaljuje za Kološane. Kad mi upadnemo u zamku i počnemo slaviti ljude, pa i onda čak i kad su to jako dobri ljudi, ili pripisivati zasluge sami sebi, nemojmo zaboraviti ono jako važno načelo biblijsko, a to je da Bog svoje slave ne daje nikome. Dobro je podsjetiti se u ovom trenutku da je Pavao u zatvoru. I dok je pisao ovu poslanicu i još neke druge poslanice, kao na primjer Filipljanima, nalazio se u zatvoru. Ovdje je njegovo srce ispunjeno zahvalnošću u zatvoru. U Filipljanima je njegovo srce ispunjeno radošću. Poslanica radosti, Filipljanima poslanica. I pitao sam sebe, kad bi se nalazio u takvim okolnostima, u kakvim je Pavao bio, na koji način bi ja napisao svojoj braći i sestrama nešto? Nađite mi dobrog odvjetnika, iščupajte me odavde. Podmitite suca, čuvare, potrgajte rešetke, izvadite me iz ovoga. Pavao ima svoje usmjerenje potpuno jasno. Kakav je to Pavao ima dogovor sa Bogom da može odisati poslanica Kološanima zahvalnošću, a poslanica Filipljanima radošću? Kakav je to dogovor u takvim okolnostima koji on ima sa Bogom? Mi nekad teško spajamo tu ideju naših otežanih okolnosti, iako je to isto upitno kad su naše okolnosti stvarno otežane, jel? Mi to odmah multipliciramo po nekoj matematičkoj formuli, pa nije na drugu potenciju, nego odmah na 10. potenciju kad sam ja u pitanju. Ne znaš ti kako je meni teško. Ali ono što nas muči negdje u našem duhovnom žvakanju unutra, teško spajamo otežane okolnosti i činjenicu da smo djeca kralja nad kraljevima. Mi sebi dojavljujemo da smo djeca kralja nad kraljevima, onda kažemo, a kako je moguće da su ove okolnosti tu? Ne želim te okolnosti u svom životu, jer ja sam dijete kralja nad kraljevima. Meni jednostavno ne pripadaju otežane okolnosti. Ne može. I Pavle je bio dijete kralja nad kraljevima. Ali ono što je za Pavla interesantno, taj status tko je on, to definira njegov stav i osjećaj unatoč okolnostima. Ne definiraju okolnosti njega, nego njegov status tko je definira odnos i stav prema okolnostima. I taj treći redak kaže, zahvaljujemo Bogu svagda za vas moleći. Ovaj svagda za vas moleći, to nije samo trenutak kad se piše ova poslanica. To je nešto trajno, nešto u kontinuitetu. Ovo moleći se jako poklapa u stvari sa Pavlovim razumijevanjem što molitva je. Za njega je molitva uvijek i zahvaljujem i molim. I zahvaljujem i molim. To je Pavlova cjelina kad je u pitanju molitva. I pitao sam sebe koliko zahvaljujem za druge. Koliko zahvaljujem za svoju braću i sestre. Kad bi samo zahvaljivali jedni za druge, koliko se žalimo jedni na druge, ja mislim da bi to bila veća promjena od klimatskih promjena. Ali ima još nešto, znate, kad bi se počeli stvarno iskreno zahvaljivati za svog brata i sestru, ja vam kažem, jednostavno Duh Sveti ne može u isto vrijeme ostaviti mogućnost da se žalimo. Jer kad počnem zahvaljivati, onda ono Božje plus u mom životu poništava minus u mom životu. I nema prostora u tvom životu da se žališ vječito na brata ili sestru ako počneš blagosiljati i zahvaljivati za svog brata ili sestru. To je jednostavno duhovna, direktna formula. Kad je tvoje srce ispunjeno zahvaljivanjem i blagoslovom, u njemu nema žalopojki, ovaj je ovakav, ona je onakav, ona je onakav. Jednostavno Duh Sveti donosi svoje svjetlo drugačije i pogled na stvari. Jako je opasna zona kad se žalimo jedni na druge.
Jednostavno to može biti grijeh u Božjim očima. Jer on je taj koji je otkupio, on je taj koji je izbavio. On jedini može i jedini ima pravo konačne evaluacije naših života. A često skačemo u tuđe živote i mi određujemo tko prolazi, ko ne prolazi. Zašto Pavao kaže ovdje svagda zahvaljuje? Koji je njegov razlog tog kontinuiranog zahvaljivanja? Kaže 4. redak, jer čuli smo za vašu vjeru u Kristu Isusu i za ljubav koju gajite prema svima svetima. Dvije ovdje stvari vidimo. Pavao kaže zahvaljujem svagda za vas jer čuo sam za vašu vjeru u Kristu Isusu, ali jako je važno ovo u Kristu Isusu, to ćemo malo istumačiti, i za ljubav koju gajite prema svim svetima. To su te dvije stvari koje Pavao gleda i kaže zato svagda za vas zahvaljujem. Ono što izaziva zahvaljivanje, znači Bogu kod Pavla je prvo njihova vjera. I to vjera u Isusu Kristu. Isus Krist nije ovdje samo objekt njihove vjere. Oni imaju vjeru u Kristu. A to znači da vuku životnu snagu od Krista ili iz Krista. I kad kaže ovdje vjeru u Isusu Kristu, sve što imaju, čemu se nadaju, dolazi od njihovog bliskog odnosa sa Kristom koji su ostvarili vjerom. Nama vjera nekada zaustavi se da dođemo do Krista. Vjera nas dovede do Krista. Ali tu nestaje ideja vjere. Kad se Kristova punina počne ostvarivati u mom životu, kad se dogodi taj povratni efekt te vjere koja je u Kristu Isusu, onda mojim i tvojim životom taj Krist Isus počne preovladavati. I zato vjera nije samo došao sam do Krista, nego je vjera došao sam do Krista, a Krist sa mnom preovladava. Logično je da tamo gdje je zdrava vjera, i to vidimo iz ovog teksta, posljedica takve vjere je ljubav prema svim svetima. Kaže, zahvaljujem za tvoju vjeru u Kristu Isusu i za ljubav prema svim svetima. To ne smije jednostavno biti upitno. To je međusobno uvjetovano. Tvoja i moja vjera te ne vodi u neku svetu samoću i odvojenost od svih. Tako često, kad smo tako zadovoljni duhovno sa sobom, onda bi mi ušli u samotnu meditaciju i u neke visine koje samo mi možda čak i ne možemo sebi objasniti. Ali to nije to. Nego je onaj koji ima zdravu vjeru okrenut prema svim svetima. Nekad smo tako pobožni da smo isključili sve druge, jer jednostavno oni nisu na našem nivou. Ali baš suprotno, ako tvoja i moja vjera diše i zdrava je u odnosu prema Bogu, ona će tebe i mene voditi k onom drugom, k bratu i sestri. Srce koje nije otvoreno za drugoga, u stvari nije u ispravnom odnosu niti prema Bogu. Ne možeš tvrditi da imaš odnos prema Bogu zdrav, a u isto vrijeme ti je srce zatvoreno za tvoju braću i sestre. Nikada neću razumjeti, ne mogu razumjeti, jednostavno ne mogu razumjeti ljude koji tvrde da su duhovno zdravi ili su u nekakvom duhovnom poslu i u misiji nekakvoj, a ne mogu biti dio neke evanđelske zajednice. Ne moraju biti ove. Ne moraju biti ove, ali ne mogu shvatiti to. Ja sam u Božjem poslu. Super, odlično. Gdje ti je zajednica? Ne, ja sam u Božjem poslu. Osnove stvari takav čovjek ne razumije. Kako možemo biti djeca istog Oca koji je nastanio svoj isti život u nama, a da nismo okrenuti jedni prema drugima? Kako možemo? Kako možemo reći da imamo istog Oca, a ne prepoznajemo jedan drugoga? Ja sam dovoljan sam sebi, ja ću svoju duhovnost isprakticirati tamo negdje.
Ljubav koju gajimo jedni prema drugima u stvari treba biti odraz ljubavi kakvu Bog ima prema nama. I tu je točka. Ono što ja imam s tobom i što ti imaš sa mnom, to treba odražavati ono što Bog ima s nama. A neki su uspjeli to prerezati, reći ja imam s Bogom, a nemam s njim, s njom. Još bi nešto naglasio ovdje. Kaže, prema svim svetima. Ne iz moje obitelji, ne iz mog crkvenog klana, ne od ovog društvenog ili intelektualnog sloja, ne iz biznisa, ne samo iz moje generacije. Mi ovdje smo blagoslovljeni, idemo do 92. Meni je takva radost da smo tako generacijski raširena crkva. Jer to je crkva. Ljudi, naše zajedništvo nije tako jeftino da bi palo pod takve podjele. Naše zajedništvo mora biti sveobuhvatno i nesebično. I pitanje koje ja želim postaviti sebi i vama, želim srušiti sve te filtere i sve selekcije, dozvoliti Bogu da pokida to, da Duh Sveti to makne iz mog života i da njegova ljubav poteče ponovno prema svim svetima. Jer izbora nema. Ako želimo biti poslušni Božje riječi. Jako sam tužan kad vidim od nekih pojedinih vjernika kako se teško prepuštaju i daju o zajedništvu. Kako teško osjećaju zajedništvo sa svima koji pripadaju Kristovom tijelu. I to kad vidim već prvenstveno u ovoj zajednici, to me rastužuje. Jer to nije ispravno. Ovdje mora biti Kristov flat rate u ovoj zajednici. Kristova jednakost mora biti ovdje. Nije mi nikako prihvatljivo da dođem u nedjelju po dozu duhovne hrane, malo se prošetam oko švedskog stola, piknem si ono što mi paše, ne primijetim ni brata ni sestru, već sam na vratima, idem kući. Jel to zajedništvo? Jel to zajedništvo? Jesi se pitao ikad, ja sam se pozdravio jednom sa svim ljudima u ovoj crkvi. To nije moje pitanje, to te Isus pita. Jesi pozdravio onog drugog za kojeg sam ja umro? Ili te samo tvoj švedski stol zanima malo da si popikaš i da odeš? Onda ako ne bude švedski stol dobar, onda je tek problem. Nije dobra papica bila. Ali to nije stav novozavjetnog kršćana o zajednici, za koju je Krist platio najskupocjeniju moguću cijenu. I pitam se, da li je to nekakva nepromišljenost, nekakav nedostatak duhovne mudrosti ili odgovornosti pred Bogom? Ili je to jednostavno nekakav moj komfor koji sam si dopustio da tako doživim zajednicu? Nemam želju investirati sebe u odnose sa drugima, ali moram te upozoriti i sebe i tebe. Ti drugi su u Božjim očima dragocjeni i skupo plaćeni i potpuno su ravnopravni duhovno sa tobom i sa mnom. Što god ti i ja mislili o sebi i o nama, to se neće promijeniti. Uvijek ću ohrabrivati zajedništvo i sam sam bio jedan od inicijative za Zajedno za Krista. I vjerujem da je to baš onako duboko po Božjoj volji, da evanđelski kršćani ovog grada žive zajedno i da pokazuju tu praktičnu ljubav jedni prema drugima. I uvijek ću ohrabrivati međusobno posjećivanje zajednicama. Smatram to dijelom načela slobode u koju vjeruje ova zajednica, na koju smo pozvani. Ali mi jedna stvar počinje malo smetati. Ja ću ju reći odavde. A ko će drugi ako neće vaš pastor? Ko bi trebao to reći? Smeta mi jedan osjećaj da sa lakoćom idemo okolo i biramo duhovne sadržaje i u isto vrijeme nemamo dojavu iznutra da nismo sebe ugradili dovoljno ovdje. U ovu odgovornost, u ovu zajednicu, u ono što ovdje Bog od mene traži. Kad god je mene neko pitao kao pastora da li mogu ići u neku drugu zajednicu, ja sam sve ljude blagoslovio, rekao sam idi slobodno, ako je tamo nešto gdje ti duhovno dišeš, budi tamo. Ali nikad nisam zaboravio reći budi tamo. Ali i ovamo, i onamo, i onamo, i ovamo, i onamo, i onamo, to nije tamo.
I nekad se pitam, da li je to u stvari izbjegavanje duhovne odgovornosti, jer ako malo dođem tu, pa me malo vide, pa me ne upoznaju, pa mogu malo tu, pa malo tu, onda je to super, u stvari. Jer riječ odgovornost u takvom ponašanju neće naći svoj prostor. Ali moram reći da je to duboko nerazumijevanje. Što znači Pavlova priča o tijelu i povezanosti udova? To je duboko nerazumijevanje da ti kao jedan ud i ja kao drugi ud smo pozvani jedan na drugoga i da brinemo jedan za drugoga i da razmišljamo jedan o drugome. To je nerazumijevanje Kristovog tijela. Pa da, postoji sveopće tijelo. A ti svoj ud premještaš ovako kak ti paše. Negdje i ne pitaš se koji je bio navezan na tebe u određenom trenutku i za kojeg si bio odgovoran. Još nešto. Jedna od oznaka duhovne zrelosti osobe je kad ona postaje zahvalna za ono što Bog radi u životu nekog drugog. Pavao zahvaljuje Bogu za ono što Bog radi u životu Kološana. Mi smo nekad zahvalni za ono što Bog radi u našem životu. Ali kad to često promašimo samo za sebe, uzbuđeni smo kad Bog nešto u nama radi. Ali prava zrelost je u stvari kad sam oduševljen jer je neko drugi blagoslovljen. I Pavao ovdje to jako lijepo naglašava. Imamo dakle ovdje vjeru i ljubav u neraskidivoj vezi. Vjera posljedično mora proizvesti ljubav. I 5. redak kaže da je to sve poradi nade koja vam je pohranjena u nebesima. Ovaj izraz poradi je bitan. On donosi nadu i veže je u jedan taj, da kažem tako, omiljen Pavlov trojac. Vjera, nada i ljubav. Ako hoćete, pogledajte himnu 1. Korinčanima 13, vidjet ćete kako to Pavao drži skupa. Vjera je u stvari dar Božji koja nas je dovela u prošlosti do Božjih izvora spasenja. Vjerom si došao na Božje izvore spasenja. Onda smo stavili svoje pouzdanje u Boga. I vjera i ljubav prema drugima je ono što danas trebamo živjeti. A nada je ono što gledamo u budućnosti. U 1. Korinčanima 15:12 i nadalje nekoliko redaka, Pavao stoji čvrsto za Kristovo uskrsnuće kao centar oko kojeg se okreće cijela ideja budućeg vječnog života. Pazite što kaže on. Ako pa Krist nije uskrsnuo, uzalud je doista propovijedanje naše, uzalud i vjera vaša. I onda nastavlja, ako se samo u ovom životu u Krista ufamo, najbjedniji smo od svih ljudi. Što želi ovdje Pavao reći? Ako ti i ja nemamo nadu, pravu nadu, onda ostaje samo jedi, pi, uživaj, jer ćeš sutra umrijeti. Ali kršćani imaju sigurnu nadu, oni ne žive za sebe. Kršćanin ima vječni plan, nastoji razvijati svoju vjeru i ljubav tako da ga to dvoje drži u nadi. A ne samo da ga drži u nadi, nego da ostvaruje tu nadu. Nada koja vam je pohranjena u nebesima. I htio bi da ovdje malo naglasimo kojoj nadi je ovdje stvarno riječ. Postoji objektivna i subjektivna nada. Ovdje tekst govori o objektivnoj nadi. Subjektivna nada bi bila odgovor mog i tvog srca na nekakvo obećanje. To bi bila subjektivna nada. Ali vjera i ljubav Kološana nisu napredovali njihovim nekakvim unutarnjim mišićima njihove volje. To je napredovalo zbog čvrstoće i jačine Božjih obećanja. O takvoj nadi ovdje je riječ. Ne možeš se napregnuti pa ćeš se jače nadati. Ne ide to tako. Nego se naslanjaš na čvrstoću Božjih obećanja, pa iz te čvrstoće Božjih obećanja i njegovog karaktera tvoja nada ide gore. Nada u drugi Kristov dolazak, nada u uskrsnuće tijela i u vječni život. To nije nada koja dolazi od tvoje i moje snage ili vjere. To je nešto što je dano od Boga. Zato je to objektivna nada. Nije nada da li ja i ti uspijemo zadržati optimizam u određenim okolnostima. To bi bilo krivo. Moja nada ovisi o nepromjenjivom Božjem karakteru. To je čvrsto uporište, to je sidrište gdje se trebamo ti i ja ubosti.
I od tuda ide nada. Zato ovdje kaže u stvari da je pohranjena u nebesima. Sva sreća. Zamislite kad bi to bilo nešto od mene. Kakva bi to treperava nada bila. Ali ova je pohranjena u nebesima. Bog čuva i održava nadu u slavu koja nas čeka. I način na koji ovdje Božja ta nada postaje objektivna od Boga dana, to postaje tako što je to moje unutarnje iskustvo. Kroz slušanje evanđelja, ta nada dolazi i razvija se u meni čitanjem i proučavanjem riječi evanđelja. Jer ako evanđelje otkriva djelo Božje, a Bog je u isto vrijeme i tvorac i autor otkupljenja i izvor kršćanske nade, onda je logično da kad se ja uronim u evanđelje, otkupljenje i nada postaju moje osobno iskustvo. I to je taj proces gdje ono što je pohranjeno u nebu stvara čvrstoću nade koja je u meni. Koliko razmišljamo o nadi koja je spremljena na nebesima za nas, koju Bog za mene čuva i održava? Koliko se to vidi u mom odnosu prema životu, prema drugim ljudima, prema materijalnom svijetu, prema karijeri, prema ciljevima koje sam si postavio, prema mom odnosu u zajednici i drugim vjernicima? Koliko ta nada koja je pohranjena u nebesima, koliko ona definira stvarno moj život? Jer ako sam čovjek nade, ove objektivne koja je položena, rekli smo, na Božji karakter, koja me vuče u vječnost sa Bogom, onda moj odnos prema zajednici, moj odnos prema služenju u zajednici, prema davanju sebe i svih potencijala, pa i onih materijalnih potencijala zajednici, prema toj nevjesti Kristovoj, to je zajednica, taj odnos bi se trebao onda radikalno mijenjati. Koliko sam u sebi svjestan nade koja je pohranjena u nebesima, toliko se to vraća i reflektira na moje odluke i moje stavove u vezi Boga. Kaže dalje, za nju ste već čuli u riječi istine, evanđelju koje je do vas doprlo, te plodove nosi i raste kao što po svem svijetu, tako i među vama od dana kad ste čuli i spoznali milost Božju po istini. Kološćani su imali probleme krive nauke, ne možemo danas, ali cijela poslanica je okrenuta toj ideji. Pavao to dotiče ovdje, kao da kaže, prije nego što su vas počeli zavoditi krivi učitelji, bilo vam je preneseno evanđelje koja je cijela istina. To evanđelje ste čuli od Epafre, to je bilo pravo i jedino evanđelje, evanđelje istine. Zašto je to bilo evanđelje istine? Zašto ti i ja možemo reći da je evanđelje istina? Zato što si ti i ja, mi smo po tom evanđelju iskusili milost Božju koju evanđelje proklamira i ona je poslala naše osobno iskustvo. Zato je to istina. Jer to što je preneseno, to je taj jedini izvor prave nade. Kad se to zamiješa, počne krivotvoriti ljudskim filozofijama, to Pavao ovdje želi u stvari istaknuti, krivim poimanjima, onda ta nada u vama će početi tamniti. Zanimljivo je ovdje, iako je ovo evanđelje bilo prenešeno posredstvom ljudi, Epafre, jer tako spominje ovdje, ono je još uvijek čista poruka Božja nedodinuta ljudskom rukom, to je cijela istina. Zato što se evanđelje ne postiže rastom u religioznosti, to je riječ koja je otkrivena od Boga. Tema evanđelja je milost Božja. Bog je na vlastiti poticaj došao naći i spasiti izgubljenog čovjeka, tebe i mene. I nasuprot ideji što ja mogu učiniti za Boga, kako neki legalisti uče, ovdje je riječ o tome što Bog čini za čovjeka. Zato kod evanđelja možemo govoriti o posebnom susretu Boga i čovjeka. Evanđelje je jedna univerzalna istina, ali u isto vrijeme istina na osobnoj, individualnoj razini. Nema se što ljudska filozofija miješati u tu Božju objavu. Upravo zbog toga što je evanđelje univerzalno za cijeli svijet od jednog jedinog Boga za sve ljude, a ostvaruje se u osobnom susretu, zato evanđelje može donositi plodove po svem svijetu i rasti, kao što ovaj tekst naš ovdje govori. Sad ćemo pogledati te dvije osobine evanđelja koje ovdje Pavao spominje, plodnost i rast. Plodnost znači rodit će nečim.
Tako će se dogoditi zato što je to božanskog porijekla, zato će roditi nečim. Obična ljudska riječ može biti samo poticaj. Ali ova riječ evanđelja, jer je Božja, ona živi, ima u sebi silu da donese plodove na i u tvom i mom srcu. I to plodove koje je po Božjoj riječi Bog priredio po Duhu Svetom. Ta plodnost koja izvire u Boga, iz Boga, očituje se u dva pravca. Prvi plod evanđelja je da se čovjek pomiri sa Bogom. To je prvi rezultat kad se čovjek susreće sa evanđeljem. Onda evanđelje izbaci plod, pomirenje Boga i čovjeka. I drugo, plodnost kao promjena čovjekovog karaktera pomoću Duha Svetog koji koristi riječ Božju na našem putu posvećenja. Plodnost ne staje, ona dalje ide na putu posvećenja. I ta promjena mog i tvog karaktera i put posvećenja dovodi nas do druge osobine evanđelja, a to je rast. Imamo plodnost i rast. Kakav rast? Rast u sposobnosti da se evanđeljem zaraze i zahvate drugi ljudi. Pitanje koje tekst donosi ovdje pred nas. Ako je evanđelje plod i rast, da li u mom životu prepoznajem rast? Da li u mom životu prepoznajem plodove evanđelja? Da li u mom životu prepoznajem rast u posvećenju? Da li u mojoj crkvi, u zajednici gdje pripadam, prepoznajem plodove i rast koji donosi evanđelje? Da li u mom odnosu prema braći i sestrama, prema zajednici, prepoznajem plodove i rast koje donosi evanđelje? I 7. redak kaže, kako se naučili od ljubljenog Epafre sluge zajedno s nama, on je umjesto nas vjeran poslužitelj Kristov. On nas je obavijestio o vašoj ljubavi u duhu. Ovdje mi je nešto jako, jako lijepo i posebno. On je umjesto nas, a zajedno s nama. Tu je prvi put u stvari nagovješteno da Pavao nije nikad bio u Kolosima. On u stvari nije bio u toj crkvi. On je umjesto nas, ta Epafra, ali je zajedno s nama. Umjesto nas, s nama. Imamo često problema s tim. Na koji način ja to vidim? Da li to što sam ja jedno u duhu sa nekim stvarno može učiniti i proizvesti u meni efekat da je sasvim svejedno da li sam ja bio tamo ili je moj brat nekoga blagoslovio? Teško ponekad pristajemo da bilo ko drugi može nešto dobro za kraljevstvo napraviti osim mene. A Pavao kaže ovdje, umjesto nas, s nama. Kako mi je to dobro? Jel moj brat ili sestra kad odu nekog blagosloviti, jer ja mogu reći hvala ti Bože što je bio tamo i bio sam s njim u tome. Na koji način? Ohrabrivao sam u duhu to što on čini. Ili je prva pomisao, joj, kad on to napravi, to će biti katastrofa. Joj, bolje da nije išao. Na kojem nivou je to naše u duhu povjerenje jedan prema drugome? Da ohrabrimo kad neko kaže, ja ću to napraviti. Pa da kažemo, pa super brate, super sestra, ja ću se moliti za tebe da to bude super. Želim biti s tobom, s nama, kao što ovdje kaže, s tobom želim biti u tome. I kaže da je Epafra njih obavijestio o njihovoj ljubavi u duhu. Ona se obavijestio o vašoj ljubavi u duhu. Znači, Epafra je donio informaciju o Kološanima Pavlu, o posebnoj milosti. Izvijestio ih je o rastu u posebnoj milosti. Odnosno, što je to? O agape ljubavi. Jer agape ljubav u stvari ima dva pravca djelovanja, prema Bogu i prema čovjeku. To nije obična ljudska ljubav. To je nadprirodna milost koja se izlijeva u naše živote i koja se može održavati u nama samo po djelovanju Duha Svetoga. Nema agape ljubavi bez otvorenosti djelovanju Duha Svetoga. Dobro je da razmislimo ovdje, isto je jedno pitanje koje Pavao ostavlja. Što drugi ljudi čuju o nama? Kaže ovdje da je on njih obavijestio o vašoj ljubavi u duhu. Što čuju o meni? Jer čuju o Horvatu o njegovoj ljubavi u Duhu Svetom?
Što čuju o meni? Kakva je informacija koja dolazi? Nekada hrabro izgovaramo riječi poput ovih, to se i meni zna omaknuti. Nije važno što ljudi misle, važno je što Bog misli o meni. Nekad to izađe kao rezultat samoobrane, brzi potez. Odmah iščupam pištolje i spreman sam. Zašto si napravio to i to? Ma nije važno što ljudi misle, važno je što Bog misli. U jednom dijelu, kad govorimo o posebnim okolnostima, mogu se složiti sa tom izjavom. Recimo, apostoli su stajali pred vlašću i rekli su, koga nam je većma slušati? Vas ili Boga? I ima smisla, kad su posebne okolnosti, ma fučka mi se živo, što će ljudi misliti? Ako znam da je to Božja volja, ostaću na tome. Ali tu stvar ne završava. Sa druge strane, Božja riječ i tebe i mene poziva da imamo dobro svjedočanstvo pred ljudima, kaže, i prema onima unutra i prema onima van. Sad to treba pomiriti. Sad treba to probati staviti. Skupa tenzija je to. To je stalna napetost, ugoditi Bogu, ljubiti Boga, ali Bog te poziva da ljubiš i čovjeka i da ti je stalo do čovjeka. I ta zauzetost za čovjeka je uvijek Božji cilj bio, zar ne? Pa njegov plan spasenja je zauzeto za stvorenje. I ta tenzija nas muči svaki dan, gdje ćemo se podesiti. Trebam razmisliti što drugi ljudi čuju ili govore o meni. Jesam li u ljubavi u Duhu Svetom? Je li to oznaka naša? Kad se sjetimo nekog od nas, da, to je moj brat i sestra koji ima ljubav u Duhu Svetom. I da zaključim, da prođem kroz ovih par pitanja koje smo danas ovdje postavili. Koliko sam zahvalan za svog brata i sestru, za svoju zajednicu? Koliko molim Boga za svoju braću i sestre i svoju zajednicu? Za đakone, za starješine, za pastore? Imam li teret zauzetosti za one koji su kao i ja otkupljeni skupocjenom žrtvom Isusa Krista? Drugo, da li me moja vjera samo dovela do Krista ili tom vjerom svakodnevno iz Krista dopuštam da se njegova punina ostvaruje u mom životu? I upravo zahvaljujući toj vjeri iz Krista, da Krist počne preovladavati mojim životom. Treće, ako je moja vjera zdrava, ima li ona za proizvod ljubav prema svim svetima? I to ljubav koja je ustrajna i jednaka. I na kraju, ako je evanđelje plod i rast, da li u mom životu prepoznajem rast? Da li prepoznajem plodove evanđelja? Da li rastem u posvećenju? Da li u mojoj crkvi prepoznajem plodove i rast koje donosi evanđelje? I još bolje pitanje, da li doprinosim da takve stvari u mojoj crkvi rastu? Plodovi evanđelja. Što sam ja učinio, što sam ja investirao u to da u zajednici raste i da bude plodonosno evanđelje? I na kraju, jesam li čovjek za koga se može reći da je čovjek ljubavi po Duhu Svetom? Neka vas Bog sve izobilno blagoslovi. Amen.